Izražavam veliko zadovoljstvo što je danas evo obilježava se završetak školske godine, još uvijek koja traje, dolaskom naše ministrice u Srednju školu Krapina. Srednja škola Krapina je naša najveća srednja škola u Krapinsko-zagorskoj županiji, škola koja je izuzetno kvalitetna, projektno orijentirana i koja zaista zavređuje da ima prijavu za centar kompetentnosti u području elektrotehnike. Ali ono što bih željela napomenuti je da smo izuzetno ponosni što kvalitetnim vrednovanjem naših srednjih škola je dobivena tablica koja pokazuje da su naše srednje škole Krapinsko-zagorske županije u samom vrhu 5 županija, prva 3 mjesta u svim sektorima zapravo imamo i zaista smo jako sretni i spremni smo, evo ovaj tjedan vršimo prijavu za naše 2 škole, to su Regionalni centar kompetentnosti u ugostiteljstvu i turizmu u Zaboku i naša srednja škola Krapina u sektoru elektrotehnike, isto kao Regionalni centar kompetentnosti. Ono što bih željela reći da mi je jako drago što kraj školske godine zapravo obilježavamo isto tako sa vrlo vrijednim rezultatima. Nikad do sad nismo imali toliko državnih prvaka i prvakinja na različitim natjecanjama i smotrama. Za njih priređujemo prijem drugi tjedan, što je zapravo isto tako jedna poruka nama koliko je obrazovanje važno. Što se tiče strukovnog obrazovanja, moram reći da Krapinsko-zagorska županija ulaže velike napore za promociju deficitarnih zanimanja već nekoliko godina u suradnji sa obrtničkom i gospodarskom komorom na jedan nov inovativan način pomoću videoklipića i različitih filmića djeci, osnovnoškolcima zapravo promoviramo deficitarna zanimanja i ove godine smo obišli sve naše osnovne škole, apsolutno sve, svi smo bili u školama, preko 2000 naših sedmaša i osmaša je vidjelo što ih očekuje u sferi srednjoškolskog obrazovanja, koja su deficitarna zanimanja, što nude poslodavci i ja se nadam da će i interes za deficitarna zanimanja ove godine biti veći. Županija nagrađuje svoje izvrsne učenike na način da prva 3 mjesta po određenim kriterijima dobe novčanu nagradu i učenici i učenice i mentorice i mentori, ali osim toga mi imamo i stipendije i poticaje za nabavku nekih stručnih pomagala ili instrumenata ili financiramo odlazak na stručne ekskurzije. Imamo mnogo načina na koje potičemo darovite i nadarene, a pogotovo one koji osvoje određena mjesta nastojimo nagraditi, pohvaliti i zapravo ih motivirati i da sljedeće godine budu još bolji. Iz kojih područja dolaze najveći broj deficitarnih zanimanja? Kakav je odgovor poslodavaca? To su strukovna obrazovanja, najviše, znači trogodišnje strukovna obrazovanje. U našoj županiji već mogla bi reći godinama, deficitarna zanimanja su zidar, bravar, tokar, stolar, CNC operater. Jako sam sretna što evo ove godine smo zatražili 2 nova razredna odjela CNC operatera, dobili smo ih, tako da ove godine upisujemo 3 razredna odjela CNC operatera, 2 u Krapini, 1 u Oroslavju, tako da su to područja zapravo srednjoškolskog strukovnog obrazovanja i zanimanja koja su najtraženija u našoj županiji. Odgovor poduzetnika, obrtnika, kakva je suradnja s njima? Pa evo ono što sam spomenula, znači mi u našim obilascima u osnovnim školama i prikazu svih srednjoškolskih programa koje imamo na području naše županije, na tim susretima su i obrtnici, poduzetnici koji zapravo nude stipendije i određene mogućnosti praćenja srednjoškolskog obrazovanja onih koji bi upisali određeni program deficitarni, tako da na svakim tim susretima zapravo budu lokalni gospodarstvenici koji nude određene beneficije i određene prilike, nove prilike za mlade srednjoškolce i srednjoškolke. I kakva je suradnja s Zavodom za zapošljavanje po tom pitanju? Suradnja sa Zavodom za zapošljavanje je odlična, znači u Zavodu za zapošljavanje zapravo s njima imamo jedno tijelo koje se zove Partnersko vijeće za tržište rada u kojem su i oni i predstavnici obrtničke i gospodarske komore, gdje zapravo mi kroz analizu njihovih podataka koje oni imaju o stanju nezaposlenosti, odnosno zapošljavanja na području naše županije, formiramo i našu politiku stipendiranja, u krajnju ruku i politiku obrazovnih programa koliko je naravno u našoj mogućnosti.